i pribjegavaju rješenju da će sad oni naći privatnika, bez obzira na najave da neće raditi s privatnicima, koji će zbrinjavati bio otpad u gradu Zagrebu. Ali pod izlikom hitnosti, oni na stranicama Zagrebačke čistoće 8.12.2023. objavljuju poziv za iskazivanje interesa za zbrinjavanje otpada u gradu Zagrebu vrijedan 5 miliona eura, koji traje, pazite, do 12.12. točno do podne. 4 radna dana, uključujući subotu i nedjelju, efektivno 1,5 radni dan, 1,5 radni dan poziva za iskazivanje interesa. Da bi onda nakon toga, bez postupka javne nabave, dakle bez javne nabave, izabrali tvrtke, konzorci tvrtki, Saugmater.hr za posao zbrinjavanja biootpada po cijeni, pazite, od čak 373 eura. Moje pitanje, kakav čarobnjak i kakav konzorci tvrtki mora biti sposoban ponudu od 5 miliona eura poslati u samo 1,5 radni dan? Osim ako to nije dogovor. I tu dolazimo do poante priče. To je deal koji je unaprijed dogovoren, i zato ovo zaudara na korupciju i smrdi na sve strane više nego biokompostana na Jakuševcu. Jedino što mogu pozvati je DORH, državno odvjetništvo, da istraži cijeli slučaj i upadne u Zagrebačku čistoću.